Prije par mjeseci smo bili tu nazočni početku rušenja, međutim evo iza nas nova zgrada niče ono na očigled raste. I sad za one koji možda nisu pratili što se događa, što će biti centar, koliko vrijede radovi, evo čuli smo da na jesen već ulaze, a neki dan je bilo rušenje. Pa da, dinamika radova je stvarno odlična, izvođač radova, nadzori, sav ovaj stručni popratni dio struke sjajno obavlja svoj dio posla. Mi smo zrušili dio stare srednje škole koju smo nadogradili, radili smo akademiju, tu je nova kuhinja, nova blagovaona, novi kabineti, ali radimo i akademiju, znači imat ćemo pokazni hotel sa 3, 4, 5 zvjezdica gdje će naše učenice i učenici u realnom vremenu i u realnom prostoru moći vidjeti koja je razlika između 3 i 5 zvjezdica, a mi ćemo zapravo imati ovdje i prave goste. Znači oni će biti na tržištu, tako je ono, da neposredno djeca uče, a danas smo i potpisali ugovor za izgradnju jednodjelne sportske dvorane na čijem krovu će zapravo biti i samo igralište. S obzirom, točno ovdje gdje stojimo, jer izgrađenost parcele nam nije dozvoljavala da imamo i dvoranu i igralište, pa su onda se arhitekti malo poigrali i došli smo do zapravo jednog mogućeg rješenja. Sportska dvorana koju smo danas potpisali 25 milijuna 232 tisuće kuna ili 3,6 okruglo milijuna eura. Ovaj građevinski dio negdje oko 9,5 milijuna eura, odnosno oko 72 milijuna kuna, s time da 30 milijuna kuna su bespovratna sredstva, 35 milijuna kuna je kredit koji je dignula Krapinsko-zagorska županija, odnosno škola, a mi ga otplaćujemo, a 7 milijuna ove godine iz naših vlastitih sredstava, a 66,6 milijuna kuna smo potpisali ugovor za ovaj soft projekat, znači kompletno opremanje škole, akademisa i ovaj dio promocije samog projekta regionalnog centra. S time da za sportsku dvoranu koju smo danas potpisali, mi imamo amandmanom koji je prihvatila Vlada Republike Hrvatske osigurano 1.836.000 eura, odnosno negdje oko 14 milijuna kuna, a mi smo ostatak morali za sada osigurati u vlastitom proračunu da bi se mogao danas potpisati ugovor i da bi mogli krenuti i radovi, a ja sam predao zahtjev premijeru Plenkoviću i resornom ministru Fuchsu za ovu razliku. Nakon prezentacije i javne nabave i analize tržišta cijena i svega onoga što smo poduzeli, premijer Plenković je pozitivno reagirao na moju zamolbu i zapravo dao nalog ministru Fuchsu da se i ostatak novaca osigura u proračunu. Kojom će to biti dinamikom, ja to ne znam, ali mi smo osigurali za sada naša vlastita sredstva, ali smo i prekinuli naše investicije tako dugo dok ne dobimo ovaj ili će se nastaviti u 9. mjesecu. Evo za kraj, danas je tu buka strojeva, ali već na jesen možemo očekivati đačku graju. Ovo je, danas je zapravo tiho i zbog nas koji smo ovdje, danas je skoro 70 ljudi na gradilištu, vidite da se ovdje paralelno odvajaju radovi i priključka vode i struje i kanalizacije i plina, da se postavljaju i komore, trafostanica je nova postavljena, tako da je izuzetno, izuzetno dinamično na gradilištu. Sad kad se mi maknemo, evo stroj već tu, počne se iskop ovdje, jer je 9 metara dubine iskopa za izgradnju sportske dvorane. Mi imamo tjedne koordinacije, jel tako gradilište to jednostavno zahtjeva, ali to su sve slatke brige i izrazito se veselim što ćemo uspješno i ovaj veliki europski projekat privesti kraju, ali prije svega zbog naših učenica i učenika, profesorica i profesora, jer radit će stvarno u svjetskim uvjetima. Zbog naše budućnosti? Ma, apsolutno, jer svako ulaganje u obrazovanje je ulaganje i u sadašnjost i ulaganje u budućnost. Evo, poštovani gledatelji, sljedeći put kad se javimo, nadamo se s ovoga šodra i ovog svega, javljat ćemo se sa novog prekrasnog parketa i okruženi djecom. Lijepi vam pozdrav iz Zaboka i vidimo se na otvorenju.